Bijenalna zadarska manifestacija ponovno je raspjevala grad. Uz Hrvatske stigli su i amaterski zborovi iz Latvije, Estonije, Poljske, Slovenije i Švedske. Zborsko pjevanje iznimno je popularno u Švedskoj i dio je tradicije. Želja nam je da nas drugi čuju, da dobimo povratnu informaciju da ono što radimo zaista dobro radimo, da čujemo druge ansamble i to je prigoda da jedni od drugih naučimo nešto. Uz natjecateljski dio u kojem se bore za zlatni, srebrni i brončani križić, opatice, čike, ali i novčanu nagradu, tu je i promenadni dio manifestacije, gdje će osim samog službenog natjecanja zborovi pjevati po trgovima, po ulicama grada, tako da vjerujem da će Zadar stvarno oživiti pjesmom, zborskom pjesmom. Ja sam već treći put tu u Žilju i vidim da ljudi žive za to, jer na takve manifestacije prenosi se kultura. U Hrvatskoj baš nema previše natjecanja, pogotovo međunarodnih zborova. Tako da je svakako mi je drago da je upravo Zadar ona snaga koja već godinama promovira zborsku kulturu na takav poseban način. Ovo natjecanje izraslo je iz dugogodišnje tradicije zborskog pjevanja u Zadru. Nositelj te tradicije prije svega je pjevačko društvo Zoranić. U Zadru su se od 70. godina održavale i smotre pjevačkih zborova. 1997. manifestacija je dobila međunarodni karakter i ove godine ima svoje jubilarno 10. izdanje.